U Marinićima u blizini radne zone Blažići uskoro kreće izgradnja nove osnovne škole Marinići. Općina Viškovo se može pohvaliti pozitivnim demografskim trendovima i izgradnja ove škole zasigurno će rasteretiti najveću županijsku osnovnu školu Sveti Matej Viškovo. Nova osnovna škola protezat će se na 20.000 četvornih metara i osim škole ovdje ćemo izgraditi i rekonstruirati dvije prometnice i novu parkirališnu površinu. Izgradnja će obuhvatiti 4 etaže površine 6200 metara kvadratnih. U suterenu će biti smještena sportska dvorana i dvorište. Novu će školu pohađati 500 učenika u 16 razrednih odjeljenja, te će biti omogućena i jednosmjenska nastava. Izuzetno moderna, po državnom pedagoškom standardu. Dobili smo suglasnost Ministarstva znanosti i obrazovanja. U tijeku je priprema za javnu nabavu i očekujemo vrlo brzi početak radova. Investicija je vrijedna 80 milijuna kuna koju će u jednakim omjerima financirati Primorsko-goranska županija i općina Viškovo. Priprema ove investicije je trajala dugo, financijski je bila vrlo zahtjevna. Do sada smo u samu pripremu projekta uložili 3,7 milijuna kuna. Mislim da je županija pratila projekt sa 1,5 milijun kuna. Naši klinci u Viškovu će imati ovdje sjajne uvjete. I županija evo nastavlja projektima u obrazovanju, to je samo jedan u nizu i veselimo se zapravo da krenemo sa radovima. Škola Sveti Matej je škola sa najvećim brojem učenika i mi smo oko 920 učenika trenutno pohađa, svoje godine se povećava i sada nam predstoji zaista jedno novo razdoblje, veseli nas nova škola. U protekle 4 godine županija je izgradila 4 školske sportske dvorane u Baški, Puntu, Hreljinu i Dražicama, podsjetio je župan Komadina. Potpuno su rekonstruirane 3 škole, dograđene su 3 škole plus 8 škola u energetskoj obnovi, kao i 3 srednje škole u regionalnim centara konkurentnosti. Nabavljeno je 5 vozila za naše učenike. Početak radova na novoj školi u Marinićima planira se u drugom dijelu godine, a završetak projekta se očekuje tijekom 2024. godine.